dobrodošli na kanal Umirovljeni maloljetnici. Danas snimamo neki neobičan video. Ne znam kak bi ga nazvao. Možda Mateova kuhinja. Ali ne znam kak ću ga i nazvati. Uglavnom, što danas radimo? Ako nemate što za jesti, ako imate piletinu od jučer ili neke obične sastojke ili proizvode, ne znam kako bih to nazvao, u frižideru, sad ću vam ja pokazati kako napraviti savršenu tortilju. Krenimo. Koji su vam potrebni su kiselo vrhnje, neko bilo koje, majoneza, paradajz, krastavac, lepinje, piletina od jučer, tava, i to je to. Prvo što ćemo napraviti je oguliti krastavac i narezati paradajz. Evo ga, naribali smo krastavac, sad idemo narezati paradajz. Evo ga, to je to, idemo na sljedeći korak. Sljedeći korak, narezati meso. Prvo moram ispeći na tavi. Sad ćemo promiješati majonezu i kiselo vrhnje. I sada idemo slagati. Sad ćemo prvo piletinu. Sljedeće, paradajza. I to je to! Evo kako to izgleda sad. Ovaj da vidite. Ne znam. To je to, hvala vam što ste uživali. Ja jedva čekam da to pojedem i to je to. Lajkajte, šerajte, subscribe-ajte se i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!